A nešto detaljnije o ovoj temi razgovaram sa svojim idućim gostom. Sa mnom je Ivan Račan, član predsjedništva stranke. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan. Odmah samo na početku da razjasnimo, vi stojite iza ovih posljednjih poteza Peđe Grbina. Da. Izbacivanja su nešto što bez čega se nije moglo. To je bila jako teška odluka, do nje nije došlo lagano, došlo je uz jako puno razgovora sa velikim brojem ljudi. I u moru teških odluka koje smo morali napraviti, odlučili smo se za ovo. E sad postavlja se pitanje koliko je on u pravu, jer mnogo ljudi koje ova odluka uopće zapravo ne dotiče smatraju da je kriva. Zašto oni istupaju van? Prvo, potpuno je logično da oni na koje se odluka odnosi, da će oni nastupati javno i da će biti protiv nje. Drugi je problem što je SDP izgubio, apsolutno je izgubio sposobnost koherentnog političkog djelovanja u kojem se naprosto javno ne bi trebalo ići protiv odluka stranke. Međutim, mi se nalazimo u tom stanju, do toga nije došlo preko noći, to je bio dugi proces, to je trajalo jako dugo i ovo je pokušao da iz toga izađemo. Ali sad, ljudi koji su izbačeni su zbog korupcije, opstrukcije i nerada. Nije li jedan vid opstrukcije kada Vesna Nađ kaže ja ću napraviti to ako se, recimo, Bernardić izbaci, kada Bernardić istupi tako kako istupi, ako Hajduković govori ovo što govori. Ne rade li oni upravo sad ovu stvar radi koje su izbačeni ovi koji smo također mogli čuti? Bilo bi, u nekom idealnom svijetu bi to bilo tako jednostavno. Međutim, u SDP-u više ništa nije jednostavno. Mi ovdje sada ne govorimo o SDP-u u cijelini, govorimo o SDP-u grada Zagreba, ali u kojoj vidimo da se petljaju i ljudi izvan Zagreba, razumljivo, jer SDP grada Zagreba, gradska organizacija, utječe na cijelu Hrvatsku. Dakle, situacija u Zagrebu je, ona nije od jučer. I tu je jako teško definirati, nije moguće sa nekoliko riječi definirati niti krivce, niti problem. Ali da probamo u praktičnom smislu, dakle, apsolutno se problem vuče još od 90. godina. Međutim, u praktičnom smislu ili za ovaj razgovor, označimo 2010. kao ključnu godinu koja je označila ovaj proces koji do danas traje, gdje je sve otišlo u krivom smjeru. Dakle, 2010. godine Milan Bandić odlazi iz SDP-a i SDP tada apsolutno propušta priliku da se jasno odredi, osudi i odbaci nasljeđe Milana Bandića, koje je u tom trenutku bilo vrlo jasno klijentelizam, uhljebljivanje, netransparentno obnašanje vlasti i četvrto, što je bilo okidač tada za nastanak opcije koja je danas pretekla SDP u gradu Zagrebu, a to je zaštita javnog interesa. SDP tada nije to osudio, nije to odbacio, nego se dalje, ekipa koja je preuzela SDP u gradu Zagrebu, je dalje nastavila surađivati sa Milanom Bandićem i dalje su se zaslužni SDP-ovci pod navodnicima zapošljavali u gradskim strukturama. To se sve radilo u dogovoru sa Milanom Bandićem. A u javnom rakursu se tonulo sve više. Svaki izborni rezultat je bio sve slabiji. Također je to bilo drugi procesa unutar stranke koji su bili nesmiljeni. Kada stranku očistite od sadržaja, oslobodite od programskog rada, od natjecanja u idejama, ostaje samo borba za ona sitna mrvica koja se nude u smislu uhljebljivanja. Dakle, nije problem Peđa Grbin, nije problem Davor Bernardić, nego, ispravite me ako sam ja krivo shvatio, problem je Zoran Milanović. Nije tako jednostavno. Dakle, problem počinje iz vremena mog oca. Nema jednog krivca. Pa Zoran Milanović je naslijedio Milana Bandića u SDP-u od mog oca. Ali način na koji se nije riješio problem ovako kako ste ga opisali, to je bilo za vrijeme Zorana Milanovića. Tako je, ali to je bila gradska organizacija. Ako je Zoran Milanović kriv, on je kriv što tada nije reagirao i što nije na tome inzistirao. To je njegova krivica. Nema jednog krivca. I najgora situacija koja se dešava je ta što danas u SDP grada Zagreba
Vi imate duboko razočarane ljude, svi su povrijeđeni, jako je teško razgovarati. Apsolutno svi su u nečemu u pravu. I apsolutno svi su u nečemu u krivu. I tu pokrpati te odnose više nije moguće. I što to znači više nije moguće? Znači li to da treba ugasiti svjetlo? Ne, nego tu se razgovorom, dobrom namjerom, dobrom idejom ne može više, ne može se iz toga izaći. Daću vam jednu ilustraciju. Sobeda ilustracija. Jedan kolega mi je još pred, ima nešto vremena rekao, da li si primijetio da u SDP-u na stranačke događaje koji su benigni, čak neke kave, neformalnije događaje, da više nitko ne dolazi sa svojim životnim partnerima, sa dečkima ili curama. Jer to je postalo toliko toksično okruženje, toliko puno mržnje, toliko puno podmetanja i svađa, da više nikome ne pada na pamet da tu dolazi sa svojim životnim partnerom kada je okruženje teško. Nije lagano iz toga izaći, mi smo se odlučili na ovo, snosit ćemo odgovornost, ovo je sve, ovo su, naravno, to su dalekosežne odluke i posljedice su dalekosežne. Međutim, da ne probamo ništa napraviti i da samo gledamo kako dalje sve nestaje, nismo mogli. U redu, može se shvatiti taj rezon iza ove odluke, ali opet, odgovorni ljudi si postave nekakvo prolazno vrijeme, odnosno znaju kada će provjeriti to prolazno vrijeme, osvrnuti se i reći u redu, uspjeli smo, nismo uspjeli. Gdje će biti ta točka za vas? Kada ćete se osvrnuti i reći ovo je bila dobra odluka ili nije? Idući, recimo, krodemoskop, hoće li to biti nekakvi tek idući izbori? Jer tko zna što će za 3 godine ostati od SDP-a? Kada ćete se osvrnuti? Tako je. Pa razvoj situacije će biti evidentan kroz 6 mjeseci, kroz godinu dana. Prvi formalni su sljedeći izbori, to će biti europski izbori, kada će se moći vidjeti kakav će broj glasova dobiti kandidati SDP-a u Zagrebu. Dakle, tu pred nama je dugo vrijeme u kojem se može izaći iz te situacije, može se probati izgraditi nova gradska organizacija i mi to moramo probati napraviti. Dakle, 3 godine ste si dali. To neko će reći... To je formalno. Naravno da ako nezadovoljstvo dalje bude eskaliralo... Kako ćete to izmjeriti? Jer evo, ja se opet vraćam. Ne znam jeste li vidjeli poruku koju je Rajko Ostojić slao, mislim vidjeli ste, sigurno objavljena je. Dakle, to su izrazito oštri tonovi. Tonovi pored kojih teško možete egzistirati 3 godine. Pa da, ali kako da vam kažem, mi smo do sada to imali unutar stranke. Dobro, već jako dugo to curi van. To je tako izgledalo unutar stranke, to sada nije ništa novo. Sada to javnost vidi na šta to liči. Tako se nije moglo dalje, to je ovo što govorim. Tu nije bilo moguće razgovarati. Dakle, vrlo je jednostavno. Ili će gradska organizacija SDP-a postati koherentna i postati sposobna da donosi odluke i kreira politike i predstavlja ih javnosti. Ili neće. I to je cijela priča. Više od toga nema. Dakle, nastaviti dalje nemogućnost donošenja odluka i promoviranja politika zbog apsolutnih sukoba koji dominiraju svime i neslaganja, nismo mogli gledati i morali smo probati nešto napraviti. Dobro, recite mi sad malo konkretnije opet na tragu ovih odluka koje su donesene. Što ćete napraviti? Davor Bernardić evidentno provocira nekakvu reakciju sa svojim intervjuom. Ikić Baniček također, kada stane iza Gordana Marasa, provocira nekakvu reakciju središnjice. Hoće li ta reakcija doći? Ne pitam vas sad da mi kažete što će točno napraviti Grbin ili što će predsjedništvo sugerirati, ali hoće li doći neka reakcija? Svatko odgovara za svoje postupke. Da je jednostavno, da se našli, da je jednostavno, neko drugi bi to radio. Ne mogu govoriti... Član ste predsjedništva, ko može govoriti? Ne mogu govoriti. Ako postavite pitanje hoće li biti sankcija, ne, neće biti sankcija. Članovi predsjedništva su izabrani ravnopravno i ne može biti sankcija prema njima te vrste. Imaju pravo, imaju odgovornost u slučaju Kristine Ikić-Baniček, ona je gradonačelnica u jednoj teškoj sredini gdje se teško bori sa HDZ-om i sa obrascima ponašanja koji su u toj županiji uspostavljeni.
I to ju opravdava za kritike koje upućuje centrali stranke? Ne, ali joj kupuje više prostora i više slobode zbog svoje situacije u kojoj je, zbog svojih izbornih rezultata, zbog svojih uspjeha. Što abolira onda Davora Bernardića? Kako je on? Koji je to? To ste vi rekli, ja to tako ne postavljam. Ispravite me. Davor Bernardić nema tu vrstu uspjeha. Davor Bernardić je bivši predsjednik stranke koji je, kako je i Peđa Grbin rekao, onog trena kada je doživio poraz koji je bio daleko ispod očekivanja, podnio odgovornost i dao je ostavku. U redu. I dalje je saborski zastupnik i dalje vidimo iz reakcije Vesne Nađ prijeti time da povuče neki određen broj ljudi. Čuli smo kolegicu Mlinarić, a zaista nije jednostavna situacija sa saborskim zastupnicima, odnosno sa klubom. Nije, tako je. Ništa nije jednostavno. Pa dobro, od 28 zastupnika, mislim, ako se taj klub prepolovi, onda SDP, teška riječ možda, ali postaje pomalo beznačajan, zar ne? Postaje sigurno klub sa manje zastupnika, a značaj, moram nešto drugo reći, značaj nije nužno uvijek u broju. Značaj je u ideji, značaj je u organizaciji, značaj je u stavu, značaj dolazi na različite načine. A sve od ovog što ste nabrali je slabo. Organizacija je slaba, ideje su slabe. Pa onda recite mi, od kuda dolazi značaj? Zato sam se referirao isključivo na brojku, jer meni se čini, opet ispravite me ako griješim, da je jedini trenutno značaj SDP-a u brojci. Brojci saborskih zastupnika, brojci saborskog kluba koji prijeti da se raskoli. I recite mi sad, koji onda značaj SDP-a? Iz čega on proizlazi? Ako je to značaj, onda će, ako se desi ta raskol, će značaj SDP-a biti manji. Ali ja ne gledam tako. Značaj će doći u radu, u idejama ili toga neće biti. I tako će se značaj gubiti. Na kraju krajeva, to je i priča oko rejtinga. Pa normalno, pa rejting je posljedica nečega što ste radili u dužem periodu. Rejting može naglo skakati, naglo padati, nekada varira. Ali on je posljedica dugog perioda. I normalno da naš rejting u ovom trenutku pa ne može biti velik. I nema osnove na kojem može rasti kada smo suočeni sa tolikom količinom problema. Pokušavamo iz toga izaći, tražimo načina, radimo najbolje što možemo. Zašto vam treba toliko dugo? U kojem smislu dugo? Zašto vam treba toliko dugo da pronađete rješenje da izađete iz te situacije? Jer to je pokušavao i Davor Bernardić. Kako da to kažem? Mogu samo tu povući jednu paralelu. Od ustavnih promjena iz ranih 2000-ih i ostanka direktnog izbora predsjednika Republike, a ukidanja ovlasti, manje više svi u Hrvatskoj znaju i razumiju da je takav izbor predsjednika nepotreban. Ali 20 godina kasnije dalje ga tako biramo. Teško raditi promjene, teško je mijenjati kada vlak krene u krivo. Ili najbolji primjer je brod. Kada brod krene u krivo, inercija je ogromna i jako dugo ide u tom krivom smjeru, čak i kada zaokrenete kormilo. Treba vremena. Nažalost, magičnih rješenja nema, niti idealnih. Tako je kako je. Radimo najbolje što možemo. Gostovala je ovdje jučer Sandra Benčić iz Možemo. To je brod koji ide u bitno boljem smjeru od ovog vašeg. Čini mi se da zahvaćate isto biračko tijelo. Ona smatra da ne postoji korelacija između njihovog uspjeha i vašeg neuspjeha. Meni se osobno čini da itekako postoji, čak da je direktno povezano. Što vi mislite? Ma naravno da postoji. Pa samo na ovome što sam rekao, pa oni su dakle nastali kao političke opcije, su nastali na percipiranoj Bandićevom nepoštivanju javnog interesa. To je bio njihov okidač. A onda su vrlo jasno verbalizirali sve ono što SDP u gradu Zagrebu nije, a to je protiv uhljebljivanja, protiv klijentelizma, protiv netransparentnog odnašanja vlasti. A kroz sve to je sve više kroz javnost curilo i korupcija Milana Bandića i te gradske uprave, pa su bila i hapšenja, a danas vidimo kroz transkripte koliko su bili razmjeri te korupcije i kako se to dešavalo i koliko je to široko išlo, čak do ljudi koji nisu imali formalno nikakve veze sa Zagrebom. Normalno da tu postoji korelacija i ono što možemo radi dobro, na tome ćemo im čestitati i u tome ćemo uvijek dati podršku i pomoći. Dobili su odgovornost za Zagreb, svaka im čast, treba čestitati i treba im pomoći. Ne samo da im treba, nego čini mi se da je to sada vaša dužnost. Vi surađujete u Zagrebačkoj gradskoj skupštini.
A bojite li se da bi se moglo dogoditi nešto slično što HDZ radi svojim manjim partnerima, a to je da ih proguta jednostavno? Može li to možemo učiniti vama? Postoje nekakve percepcije isto SDP-a sada u skupštini kao priljepka. Apsolutno. Ako ne pogodimo dalji smjer razvoja i ako ne uspijemo dobiti gradsku organizaciju koja će moći donositi odluke, proizvoditi politike i raditi, da, onda smo u opasnosti dugoročno da naprosto ne možemo izaći iz toga i da nas proguta opcija nova koja nastaje. Da, to je točno. Ali mi ćemo napraviti sve što možemo da do toga ne dođe. Što planirate za jesen? S čime se mislite pojaviti pred svojim simpatizerima na jesen? Samo da opet stvari stavimo u kontekst. Andrej Plenković, postoji šala da je jednostavno njegova najveća briga kojim faktorom će se namazati, jer otvara Ypsilon, otvara Pelješki most, obećaje Schengen, obećaje euro. Što imate? Dakle, što je u vašem fasciklu s kojim dolazite na jesen pred simpatizere? Ako me pitate kao SDP Hrvatske ili kao SDP Zagreba, nisu identične situacije. Dakle, mi moramo proći sada, kao i sve stranke ili većina drugih stranaka, moramo proći kroz unutarstranačke izbore u cijeloj Hrvatskoj u svim lokalnim organizacijama. Nakon toga mora početi ta nova idejna, te novi rad na idejama i programima. U Gradu Zagrebu u ovom trenutku smo u suradnji sa Možemo dogovorili jedan dio tema koje će ići na sjednicu skupštine u 8. mjesecu. Dogovorili smo jedan dio koji će ići u 9. mjesecu i o tome ćemo komunicirati na vrijeme. Nacionalna razina? Priznajem da se nisam zastupnik u Saboru i nacionalnom razinom se ne bavim dovoljno da mogu to u ovom trenutku komentirati. U svakom slučaju, što vidite kao nekakvu svjetlo na kraju tunela za SDP, da vas pitam za sam kraj? Pa, apsolutno svjetlo na kraju tunela je trenutno kumulativni zbir rejtinga Možemo i SDP-a, koji pokazuje dakle da lijeva opcija može biti jasna, može biti jača od desne opcije, barem zajedno. Je li očajno gledati Možemo kao nešto što je svjetlo za SDP? Je li to potez očajnika? Da li je to ugodno? Pa naravno da nije ugodno nikome u SDP-u. Ali iz perspektive javnosti, pa naravno da je to ugodno za lijeve birače, da je to nada, da je to putokaz da može se u ovoj zemlji nešto mijenjati. Mi moramo prvo promijeniti sebe, moramo pronaći novi put i onda se moramo početi boriti za to da ponovo postanemo alternativa. Za to će nam trebati nešto vremena, radimo na tome. Kako se percipirate vi sami sebe unutar SDP-a? Doživljavate li se još uvijek kao glavna oporbena stranka ili ste nekako prihvatili da... Ne, parlamentarno smo još uvijek vodeća oporbena stranka i tu da se našalim, iz raznih oporbenih stranaka u parlamentu pitaju koliko će ljudi izaći iz kluba, koliko će to biti, šta će tu biti. Hoćemo li opet gledati SDP-ovce kao žetončiće? Jer se boje dakle da bi iz kluba SDP-a mogao nastati drugi klub, koji će onda biti drugi najveći opozicijski klub, pa bi to bila izmjena cijelog saborskog ekosustava, ponova podjela odbora itd. Ne znam, u parlamentarnom smislu smo apsolutno i dalje glavna oporba aktualne vlasti. U Zagrebu se moramo graditi. Vidjet ćemo kako će to proteći. U redu, hvala vam lijepa na ovom gostovanju. Hvala.